Živo je bilo danas na osječkoj motocross stazi. Svoj trening obavljao je mladi Maro Karalić, koji 3 godine vozi motocross i freestyle. Novo mjesto za trening je nešto što je trebalo vozačima motora. Puno, zato što je prva staza ova u bližini od 50 km. Znači nema nijedna staza bliže od toga. Tako da ne moramo ni ići nigdje daleko, ali trošiti goriva na prijevoze, ali nego imamo u svom gradu svoju stazu i gdje se možemo trenirati, vježbati i provoditi slobodno vrijeme. Na stazi slobodno vrijeme provodi i Dražen Martinušić, član kluba Motosport Osijek, na čiju je inicijativu i nastala ova motocross staza. Ova staza će sigurno značiti napredak za sve nas, a i najviše će značiti što bi možda neki mlađi natjecatelji, znači mlađa populacija za ovaj sport se jako zanima, ako bi neko našao svoj interes ovdje. Kad bi počeo trenirati od malena, imamo jednog dečka od 12 godina koji je jako dobar, on je možda budućnost kluba i sad kad imamo stazu, mislim da će moći privući takve vozače, tipa za 5-60 godina će imati svoje profesionalne vozače što za sad nemamo. No stvaranjem uvjeta za treniranje i vježbanje sve je moguće. Osječka staza bit će najavljuju najveća i najmodernija na ovim prostorima. Mi smo stazu napravili najbolje što smo znali i sad vozači će sami reći kad budu ove dvije utrke, ali mislimo da staza po svim standardima europskim i tako da može za koju godinu neko europsko prvenstvo bude, ali to kažem. Na stazi neće biti samo vozača, nego se očekuje i puno gledatelja. Mislim da će u Osijeku biti ovoga najmnogobrojnija publika od svih motocross trka u Hrvatskoj. Su sve te trke više manje u selima, jel? Nijedna nema gradska blizu, tako blizina grada. Mislim da će to privući dosta ljudi, jer u Osijeku dosta ljudi baš voli takav tip sporta. I mislim da će to biti sve okej. Okay, puno publike na ovoj se stazi očekuje već idući mjesec. Prva utrka će biti 15.4. To će biti pozivna utrka za licenciranje staze i sudaca. I to bi se, ako to sve prođe, ta licenca, što mislim da hoće, 24.6. imamo prvenstvo Hrvatske. Ne bi trebalo biti od nekih stotinjak vozača, motokrosu i eto. 10 natjecatelja u amater ligi bit će iz Motosport kluba, a među njima i freestylu natjecaće se i Maro Karalić, u čiji smo se spretnost i sami uvjerili. Stradao nekad? Da. Koliko puta? Više puta. Evo, zadnja ozljeda je bila prije 2 godine. Sam slomio 2 rebra. Poslije toga nije bilo ništa težih ozljeda. Ne posustaješ? Ne. Do kraja. Do kraja u uređenju ovog prostora ići će i grad Osijek, kojemu je u planu nakon motocross staze izgradnja i 4,5 km duge staze za auto i moto utrke. Projekt je to vrijedan preko 10 milijuna kuna, a plan je 75% sredstava izvući iz fondova Europske unije.